i ja moram priznati, meni je to bio prvi susret, iako sam znala da postoji proces HTA, ali prvi susret gdje se civilno društvo uključuje u tako nešto što zasigurno zahtijeva i pripremu pacijenata da bi u tome mogli kompetentno sudjelovati. Za one koji ne znaju ili možda nisu dovoljno upućeni, je samo u par rečenica o koaliciji udruga u zdravstvu. Mi smo se osnovali ili dogovorili 2004. da objedinimo aktivnosti različitih, još uvijek Budem vam ja vratila. je, dobro, ja sam stvarno. Nedovoljno pritisnem. Evo, to će biti dovoljno. Dakle, koalicija udruga u zdravstvu koja ima sada 72 članice, ali među njima i nekoliko saveza od kojih su brojne udruge doprinose da je u koaliciji udruga u zdravstvu sada preko 200 udruga. U svakom slučaju, mi pokušavamo organizirati svoje aktivnosti u granicama mogućnosti da se takva udruga može zaista baviti onim što je naša vizija i naša misija. Mi svakako želimo sudjelovati u procesu unapređenja zdravstvenog sustava, ali sa vizijom da se na neki način uključimo u sve kao što pripada krovnoj organizaciji, iako po našem zakonu ne postoji dokument koji bi o tome bio potvrda, ali je činjenica da je veliki broj udruga uključen. I stalo nam je do toga da se naše postojanje zaista prepozna, i zato sam i jučer rekla da smo jako zahvalni organizatorima ovog skupa, da smo bili pozvani da sudjelujemo u ovoj raspravi i da eventualno sagledamo na koji način, zapravo gdje bi trebala biti uloga pacijenata. Dakle, u organizaciji ljetne škole su bile ovakve priznate institucije, a mogli smo čuti na koji način zapravo grupe mogu biti, odnosno udruge pacijenata uključene u to. Zašto bi trebali biti, zašto je to bitno, a o tome smo mogli jučer čuti i od profesora Kristensena, da se konačno sa pacijentima može novi proizvod testirati ili nove tehnologije testirati, i zbog toga je jako bitno da se pacijenti u tom obrazuju. Na ljetnoj školi smo imali priliku dobiti materijale i smjernice šta bi zapravo trebalo biti ono što pacijenti mogu učiniti. U svakom slučaju, cijela škola jesu preporuke koje smo mogli dobiti. I osnovno je to da se glas pacijenata može čuti. Ovakva je jedna karikatura bila gdje se jedan od potencijalnih sudionika u samom procesu pita: a zašto ili što je to HTA? Mi smo svakako upućeni na to da ništa samostalno, mi nismo upućeni u cijeli proces, ali da u partnerstvu sa drugim stakeholderima možemo postići nešto,
i zato smo svjesni da se sve ono što bi nam omogućilo da se kompetentno pacijenti uključuju u takav jedan proces, to znači da u dogovoru, u prvom redu sa Agencijom za kvalitetu i akreditaciju, dođemo do kooperacije sa drugim stakeholderima, da se pripreme materijali koji bi služili za edukaciju pacijenata, da se sve naše udruge pacijenata informiraju o mogućnosti da nauče o HTA i da se o svemu relevantne institucije informiraju da pacijenti zapravo trebaju sudjelovati u takvom jednom procesu. Ovdje smo čuli dovoljno i jučer i danas u kojoj mjeri je za uvođenje novih tehnologija i novih lijekova presudno da se proces HTA primijeni i impresivno je bez daljnjeg čuti da za cijeli taj proces je u ovom momentu odgovorna samo jedna osoba ili sa svojim suradnicima, ali u svakom slučaju ono sve što je do sada napravljeno, što je gospođa Mirjana Hujić napravila, to u svakom slučaju je za pohvaliti da je Hrvatska došla u situaciju da u tome kompetentno sudjeluje. Mi u svakom slučaju ćemo se suočiti s problemom financiranja takve jedne edukacije koja bi značila na pravi način sudjelovanje pacijenata, odnosno iz koalicije u zdravstvu, ali sasvim sigurno i drugih udruga koje postoje u Hrvatskoj, udruge pacijenata. Evo, to je. Hvala vam na pažnju. Najljepša hvala doktorici Dražić. Prije nego što samo pokažem jedan slajd sa strane važnosti uključenja kliničara i stručnih društava Hrvatskog liječničkog zbora u proces procjene zdravstvenih tehnologija, htjela bih samo najaviti doktoricu Bolanču, koja je završila Medicinski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, svoju edukaciju i daljnji razvoj nastavlja u Institutu za medicinska istraživanja i medicinu rada u Zagrebu, a zatim 2009. preuzima poslove vezane uz razvoj i unapređenje poslova te korporativne poslove u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Od ožujka 2010. trajno na poziciji Business Operation and Customer Strategy Manager za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, na kojoj i danas. Tijekom tog perioda najviše se posvećuje usavršavanju znanja i stjecanju novih iskustva iz područja farmakoekonomike, procjene zdravstvenih tehnologija, zdravstvene ekonomike te financiranje organizacije zdravstvenih sustava u regiji. Aktivno sudjeluje u radu sekcije za farmakoekonomiku, istraživanja i ishoda liječenja Hrvatskog društva za kliničku farmakologiju i terapiju u svojstvu tajnice sekcije te pri organizaciji Hrvatskog Jadranskog kongresa farmakoekonomike i istraživanja ishoda liječenja. Aktivni je član više stručnih društava u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini kao i ISPOR-a. Profesorica Vera Vlahović-Palčevski ispričava se duboko što ne može prisustvovati današnjem skupu, ali me lijepo zamolila da pokažem znači koja je uloga kliničara i stručnih društava Hrvatskog liječničkog zbora u procesu procjene zdravstvenih tehnologija, zašto je važno. Znači, važno je pokazati osnovno ono iz kliničkog iskustva, iz kliničke prakse, dakle ono što je izvan kontroliranih uvjeta u kliničkim ispitivanjima. Zašto je važno? Mogu se prepoznati određene skupine pacijenata. Važno je vidjeti koji su to važni klinički ishodi, zašto su važne određene nuspojave, interakcije lijekova, potrebe za istovremenim drugim liječenjem,
gdje se sve to provodi, da li na razini primarne, sekundarne ili tercijarne zdravstvene zaštite, koliko su važni podaci, oni koji nisu objavljeni, znači, u znanstvenim istraživanjima i člancima, zašto su važni registri bolesnika i zašto su važne kliničke smjernice, znači i međunarodne i na nacionalnoj razini. Ona me isto tako zamolila da prenesem i jedan drugi aspekt, jednu drugu perspektivu kliničara koji donosi odluke za svog bolesnika, znači ne u ovom procesu procjene zdravstvenih tehnologija, nego donosi odluke na razini individualnog bolesnika i koji se suočava, znači, sa lijekovima koji se nalaze na osnovnoj dopunskoj listi, sa medicinskim proizvodima i slično. I da nekada i sami kliničari mogu negativno gledati na određene restrikcije, indikacije za određene lijekove i medicinske proizvode, a da bi onda to sve skupa bilo puno lakše kada bi se sve bilo temeljeno na procesu procjene zdravstvenih tehnologija, zbog čega je isto tako važno da i sami kliničari, dakle stručna društva Hrvatskog liječničkog zbora, budu upoznata sa samim procesom procjene zdravstvenih tehnologija. Hvala lijepo. Ja bih sad zamolila doktoricu Bolanč u perspektivu industrije. Hvala Mirjani na lijepom uvodu, a ja i nekako imam osjećaj da je moja današnja uloga vrlo slična Stipinoj jučerašnjoj ulozi, jer vrlo malo je ostalo toga nerečeno nakon ova dva intenzivna dana, odnosno dana i pol. Pa pokušajmo kroz 10 minuta samo još jedan put, ja mislim da zaista većina stvari će se ponoviti, možda u nekom drugom kontekstu, prođimo zajedno i otvorimo nakon toga diskusiju zbog kojeg smo ovdje najviše i došli, nadajući se da ćemo donijeti neke zajedničke zaključke, barem u dvije ili tri točke koje ćemo svi prisutni i dalje svojim kolegama, državnim dužnosnicima koji nažalost nisu danas s nama, prenijeti i zamoliti da se svakako uključe u prioritete rješavanja od Ministarstva zdravstva, možda čak i Vlade Republike Hrvatske, pa sve do svih sudionika i liječnika i drugih zdravstvenih djelatnika, a naravno i sadašnjih, svih sadašnjih i budućih bolesnika. Zbog čega smo mi svi tu, kao što je ministar rekao na prvom svom uvodnom govoru, pacijenti su razlog. Dakle, bolesnici u Republici Hrvatskoj su svakako najvažniji razlog našeg razgovora, naših diskusija, naše kontinuirane borbe i nastojanja da omogućimo što kvalitetniju skrb za novce koje imamo. Mi smo ponavljali nekoliko puta ispred udruženja inovativnih kompanija u Republici Hrvatskoj. Nama nikad nije bilo mjesto na nama da kažemo da li je zdravstveni proračun premali, prevelik, dobar. Mislim da to neki drugi ljudi trebaju odrediti na nekom višem nivou. Međutim, svakako se moramo, imamo moralnu obavezu se uključiti u način na koji se zdravstveni proračun raspodjeljuje. Tu mislim da je jedna od najvažnijih uloga u raspodjeli vezano uz lijekove i medicinske proizvode upravo ima i mišljenje Agencije za akreditaciju u zdravstvu, odnosno konkretno Odjela za procjenu zdravstvenih tehnologija na čelu sa doktoricom Hujić. Koja su prava bolesnika, svi dobro znamo. Ja bih samo spomenula neke koje su ovdje i podvučeni. Dakle, to je pravo na dostupnost liječenja. To ne znači samo pravo na dostupnost lijekova, nego zaista liječenja, sve što ono tu uključuje. Pravo na dobivanje informacija. O tom pravu ja mislim da bi se mogla napraviti još jedna zasebna konferencija, jer mi smo svjesni da su neka prava bolesnika za dobivanje informacija previše iskorištena, neka nažalost premalo, i možemo razgovarati da li svi bolesnici u Hrvatskoj imaju zaista održana sva prava na dobivanje relevantnih informacija o najboljim mogućnostima liječenja pojedinih bolesti. I imaju svakako ono što je ujedno i interes inovativne farmaceutske kompanije, a o čemu se zaista jako puno na nivou Europske unije govori,
a to je pravo na inovaciju. Čuli smo i imali smo prilike i detaljnije vidjeti o nedavnoj procjeni i zdravstvenim indeksima i pokazateljima iz EU,